Radošević, krasna lopta za Hamzu. Otvara se Said, Hamza će ipak prema sredini, prema Radoševiću. Radošević koji ima bombu, Radošević! Josip Radošević, kakav pogodak! Kakav pogodak Radoševića u 43. minuti! Ludilo, ludilo na poljudu! Tresu se ovdje tribine, ljulja se cijeli stadion, ali ljulja se i, nadam se, samopouzdanje Jordana Pickforda nakon što ga je Josip Radošević ovako probio, probušio sa nekih skoro 30 metara. Bomba, bomba Josipa Radoševića za vodstvo Hajduka. Kakav udarac, kakva je to bila butanja, kako ga je Josip samo stisnuo. Gledajte u mirnu njegovu reakciju. Samo zahvala na jedno mjesto, dakle pomoć uvijek dobro dođe.